Dobar vam dan, poštovani gledatelji, drage gledateljice. Dobrodošli u današnju emisiju Velike tajne malog vrta. U ime programske ekipe VTV televizije i Maja Malenkost Rudolf Gregu srdačno vas pozdravljamo i želimo vam ugodan boravak na našim valovima i vaše omiljene televizije gdje vam šaljemo evo zrake sunca iz Varaždina, iz našeg evo zagorskog, prigorskog, kako god želite, podravskog, čak malo blizu smo i Dravi kraja. Za one koji nas pratite u daljnim krajevima, evo, radost nam je uvijek evo, da prenesemo tu radost iz našeg kraja, iz naše prirode i za očuvanje bioraznolikosti, a zapravo etnobotanike i svega onoga što nam tradicija, povijest naših predaka nudi i kako bismo što dulje i što kvalitetnije očuvali svoju fizičku kondiciju tijela. A onda naravno u zdravom tijelu zdrav duh, pa evo možemo reći ovo ljeto nam se polako bliži kraju. Jesen nam je već tu, evo još malo. Zapravo boje jeseni su nam obilježile, naravno uz ove prekrasne lijepe plodove koje ste vi sigurno već i ubrali, mnoge pospremili. Pa evo još smo evo bili do prije dva dana u zvježdu toplog lava. Sad smo prešli u zvježdje malo zemaljske evo djevice, ali zapravo to su još prekrasni ti dani kada se družimo sa prirodom, a i međusobno dobre energije želimo posložiti. Obilježje puno toga nekako nam ta druženja prekrasna sa našim dragim prijateljima i članovima u jesen donose još veću radost evo prema danima onima kada ćemo manje se moći kretati ako budu evo možda uvjeti na kolniku problematični i tako dalje. Ceste, kao što znate, uvijek su važne, one spajaju ljude, one donose radost, a neki puta nažalost i tugu. Ako smo neoprezni u prometu, a ovih dana posebno imamo naglasak prema mjesečevom kalendaru, oprez u prometu, uz nalete vjetrova, evo vidjeli ste da je puno isto tako po svijetu velikih vjetrova i tajfuna i tako dalje, poplava. Gubici su veliki isto tako za ljude, izgubili su domove, izgubili su sve. Evo, mi uvijek imamo tu empatiju i zapravo u našoj udruzi Zraka Sunca, eko-etno-humanitarnoj udruzi. Evo, za svakog onog ko nam se obrati za pomoć, pa onaj koji je možda i prvi put došao na voću, nije se imao gdje skloniti. Želio je evo nešto po svojem u životu napraviti, uvijek smo pružili evo ruku i dali i prenoćište i sve što smo imali, pa tako evo i danas radimo i trudimo se naučiti u buduće sve one nove članove i prijatelje kako bismo evo tu radost prenosili iz evo generacija u generaciju, pa zapravo voća je jako interesantna evo kad pratimo tu nekakvu povijest kretanja gdje je čovjek uvijek tražio mir, utočište, mir i možda neki skromni dom. A evo, kao što je naš bivši velečasni Josip Drvoderić napisao knjigu Prezimenik, Voćanski prezimenik. Evo, 800 različitih prezimena na takvom malom području, to je zapravo vrlo interesantno i onda možete iz toga puno zaključiti. A mi uvijek donosimo lijepe zaključke i radujemo se evo toj našoj ljubavi, ljudskosti i ljubaznosti koju uvijek za svakoga imamo. Pa evo ovaj tjedan, zapravo u petak je Međunarodni dan mira. U subotu evo branitelji isto tako svoj dan slave pa i tako druženje koje žele isto tako sprovesti. Uvijek evo se negdje nađe mjesta, a evo ove godine malo i na voći više će biti tih druženja, pa evo zato ćemo mi obilježiti u našem memorijalnom vrtu kojega evo nekako polako i privodimo kraju i na kraju odnosno jesenskom tom miholjskim danima koji su pred nama. Zapravo naš zaštitnik je Sveti Mihael Arkanđel, zapravo mnogima je on veliki uzor za hrabrost, evo kao što mi mali rekli bismo Voćanci, mali kraj, imamo puno hrabrosti i naravno pomoći svim onima kojima mnogi jednostavno ne znaju, ne žele ili ne mogu. Pa evo mi uvijek u našim emisijama želimo dopreti do svakoga od vas sa onoliko energije koliko i sami imamo. A da bismo tu dobru energiju imali, moramo ju zapravo evo pratiti, čuvati, njegovati. Kao što je i svaki cvijet, ako ga lijepo njegujete, zalijevate, brinete se o njemu, on će vam dugo lijepo cvasti, dat će vam evo svoje šarene lijepe boje. A evo danas zapravo smo za našu emisiju odabrali jedan najveći pup kojega nekako u prirodi uopće možemo doživjeti, mada mnogi nisu znali, mislili su da je to glavica zelja, da je ona samo
nekakvi plod. Zapravo to je pupoljak, to je jedan pup koji evo mi jako volimo. Evo u Zagorju, ako ništa drugo nemamo, onda si skuhamo graj i zelje, pa mi smo sretni i zadovoljni. Tako da, evo, uvijek smo bili ti koji smo, ako ništa drugo, imali za ponuditi upravo tog našeg zagorskog, odnosno zelja, koje je u našim vrtovima, voćnjacima, odnosno vinogradima. Kod nas se uvijek često kopali vinogradi, sve se to ručno radilo, pa je uz trsek uvijek znalo biti i koja glavica zelja. Evo, danas ćemo pričati o tom prekrasnom zelju koje je Hipokrat još u svojim godinama, odnosno u svojem životu, tamo 460. godine prije naše ere, zapisao, a imamo i pomoć nebeskih planeta i znači malo ćemo se držati ove prognoze za povoljno korištenje biljaka i djelovanje evo, na naše, nas ljude. Rekli smo da moramo biti u oprezu. Presadnja nam je evo završila, berba je započela, tako da toplina ploda još uvijek je oko nas naglašena. Evo, do 11 sati smo imali još presadnju, sad je popodne najbolja i najkvalitetnija berba i bit će evo do sutra 22 sata. Evo, koristite ovo prekrasno, lijepo vrijeme, ljetno, još uvijek možemo reći sa onim čarima jeseni. Cvijet je od 23 sata, evo, sutra do četvrtka u 6 sati, to su elementi cvijeta, opet možete raditi sa biljkama cvijeta i lisnate biljke ubrati. Pogotovo je važno, evo ovaj dio subote, nedjelje pa i sutra već polako možete za onu miholjsku hrabrost, onu našu koprivu, žaru koja nas uvijek iznenadi kad smo nekako u vrtu, družimo se sa biljčicama, ali i ona se pojavi. No, nepovoljno isto tako razdoblje imamo od četvrtka od 7 sati do 15 sati, imat ćemo apogej i imat ćemo silazni čvor, a korijen je od 16 sati u četvrtak i trajat će u subotu do 7 sati. Znači, elementi zemlje će se pojačavati, vidjet ćete nakon evo cvijeta ponovno u 8 sati u subotu do nedjelje 17 sati. Imat ćemo evo opet elemente zemlje u korijenu od 18 sati u nedjelju i do ponedjeljka ujutro sa onim noćnim trigonom zemlje, što će donijeti promjene. Evo, vidjet ćemo, možda kod nas neće toliko biti izražajne, ali će se pojaviti. List od 8 sati u ponedjeljka do četvrtka 8 sati elementi vode idućem tjednu su nam posebno evo najavljeni, naglašeni prema evo energetskim kozmičkim kretanjima naših planeta. Rekli smo da nam je isto tako i Mars nam prelazi u zvijezđe Jarca i tako evo imat ćemo dosta tih energija koje će se malo prilagođavati mi njima, malo one nama, no zapravo mi ćemo biti ti koji ćemo morati se više prilagoditi. Prognoza za dobar vrt uz pomoć nebeskih planeta, utjecaj na ljude. Evo, 37. tjedan 2017. godine, sunce od 16. rujna evo prešlo u zemaljsko zvijeđe Djevice. Topla prva polovica mjeseca i planete u toplinskim trigonima, sve do 18.9. evo do današnjeg dana, ta toplina je posebno izražena. Svježinu nam donosi evo Mars ispred zvijeđa Jarca, a potresi koji će utjecati na prirodu i ljude uz vjetrovitost u pojedinim dijelovima i krajevima naše isto tako planetice, ali i naše lijepe Hrvatske. Poveznice etnobotanike i tradicije zapravo nam uvijek daju jedne smjernice da taj rad sa biljkama moramo pratiti u dobrim energijama kako bi evo taj mikrokozmos bio povezan sa makrokozmosom. Ljepota evo kasnog ljetnog razdoblja je tu kod nas, evo možete uživati današnjem popodnevu uz obilje plodova. Od nas evo i zahtijeva više brige, pažnje u znači spremanju različitih evo rekli smo biljaka, ploda, lista i korijena. 18. i 19. znači danas i sutra beremo i presađujemo, prerađujemo, pardon, voće, bobičaste plodove, znači sve plodove od, evo možete i lješnjake, orahe, kestene, evo već polako, uz jesenske sjetve, ozimih žitarica. Rekli smo da 29. znači imamo silazni čvor, tad nam evo ta zahlađenja polako dolaze i gubitak toplinske energije. 21.9. u petak znači njegujemo i spremamo korijenaste biljke, sakupljamo koru hrasta lužnjaka za preparate biodinamičke i sve ono što nam bude potrebno, ta kora i za ljekovitosti. 23.9. u dan cvijeta prije miholja sakupljamo evo koprivu, rekli smo da ju možemo već od ovih dana prvih cvjetnih, a za fizičku kondiciju i raznoliku sezonsku prehranu moramo se zaista sami pobrinuti jer je važna briga evo za prirodu i čovjeka.
evo, da ta sva polja budu ujednačena, da evo naši stariji članovi i oni mlađi, da svi mogu dobiti ono što je potrebno na svojem tanjuru, u svojoj čaši, čašog dobrog napitka, ali i čaši razgovora. Uvijek imajte vremena jedni za druge. Zapravo to je jako bitno. Kao što rekao, evo mi smo bili ti uvijek i bit ćemo, evo naši članovi, prijatelji koji su dolazili, evo mi smo uvijek imali tu jednu notu razumijevanja i razmišljanja o dobroti i budućnosti, ali bez mira teško je to sve uskladiti, pa u svijetu vidite teško je zapravo i narode i koji su zapravo, a više svi žele mir i zato je zapravo i bi trebalo se držati i onoga što je Papa Pio već naglasio u 490. godini, zahvaljujući upravo tom ukazanju još u petom mjesecu koje je bilo 8. petog na gori Gargano. Zapravo evo, to je bio početak nekakve sezone, godine, nekog razdoblja kada čovjeku zapravo treba usmjeriti i organizirati tu svoju životnu, evo, potrebu za hranom, što u vrtu staviti, što u jesen onda bi mogli ubrati i spremiti za onaj period kad nemamo mogućnosti da to sve samo raste i da možemo svježe uzimati iz prirode. Eto, drage moje gledateljice i gledatelji, zapravo povijest etnobotanike i tradicije zapravo je u našem, evo, okruženju uvijek bila jako važna. Pa evo, zapravo ništa nismo novo donijeli, nego smo samo htjeli sačuvati onu novost u obliku našeg pristupa, današnjeg. Jer današnjica je posebna i ona nam uvijek nekako u svakom periodu života ima opet svoje nekakve dobre i bolje i ljepše mogućnosti. Jer kada smo dobro vitalni, mogućnosti su nam puno bolje, možemo onda znači i napraviti za sebe, za svoje prijatelje, naravno za obitelj. Jer obitelj je temelj svakog društva, to znate, bez te obitelji, velike obitelji, male obitelji, sve te obitelji. Evo, sve tu ima svoje sprege i svoje spone, zapravo što nam ona govori. Govori nam da evo u tom nekakvom obiteljskom domu i hrana i sve, kad se sjedne njih više za stol, onda je to ukusnije, to se ljepše evo osjeti, ta kvaliteta dobre energije, dobre prisnosti. Tako da evo težimo za time što možemo više, pa zato evo i uvijek pozivamo u naš memorijalno-edukacijski vrt. Evo tamo gdje zapravo sa samom jeseni evo počinje naš zaštitnik Sveti Mihael, nam onda evo arkanđel pokazuje, nekako gleda u taj naš dio kotline Voćanske, donosi jednu radost, a i svi vi možete doći neobavezno, čak evo neki put se ne morate ni najaviti, dođite, podružite se, evo upite dobre energije iz našeg kraja i bit će vam sigurno bolje, jer ta hrabrost, korak prema zdravlju uvijek je jako važan. Pa evo, ja se nadam da ste vi napravili već u proljeće korak za svoje zdravlje, ušli u svoj vrt, napravili svoju gredicu, posadili koju, evo, naravno sadnicu zelja, bilo to crveno, bilo to ovo naše veliko glava, to poznato zelje iz našeg kraja koje se zapravo udomaćilo. Nekad se više ono sadilo po brežuljcima, sad je nekako ravnica preuzela više nekakvu tu energiju lakšeg obrade tla. Pa evo, ta obrada tla i važnost nekakvog uzgoja samih ljekovitih biljaka još uvijek vuče zapravo u bregovite krajeve gdje je ipak ta energija sunca i naravno svih nebeskih planeta puno više izražena. Evo, mi smo na tom 16. meridijanu. O njemu je pisao i Steiner, govorio, evo, upravo antropozof, a mi znamo da naša brasika oleracea, odnosno kapitata, znači kolkopf, evo, weiß kol, kako ga Njemci zovu, zapravo zelje, kupus ili kako god, evo, iz kojeg te i govornog područja izvuči ovu prekrasnu biljku, ona za ljekovite svrhe koristi puno i upravo ti listovi iz tog pupoljka, evo, imaju ljekovita svojstva i poznavaju je Hipokrat u antičkoj Grčkoj, kasnije su ga i u Rimu posebno cijenili u narodnoj medicini,
medicini zelje već odavno slovilo po svojem ljekovitom svojstvu kao ljekovita biljka. Narodna medicina isto tako prihvaća i sve više evo, je potreba za tom narodnom medicinom i pristupu kroz svakodnevno evo, obiteljsku hranu, obiteljski ručak koji nek bude raznolik pa neka bude evo, i povremeno je znalo biti srijedom i petkom. Često smo evo, onda konzumirali u kombinaciju graha, zelja, dinstano zelje, krpice sa zeljem. Pa evo, zagorskih priprema hrane ima i u izobilju i ja se nadam da ćete i vi danas možda dobiti neku želju i potrebu da si pripremite evo, ukusan obrok. Nalazište u prirodi, evo, čovjek je uzgajao zapravo i počeo od divljeg zelja koje je više samo cvalo, nije toliko imalo pupa. Još danas je samoniklo raste u atlantskom dijelu Europe, a neke srodne vrste rastu kao divlje u sredozemnom području. Od te biljke evo, kojom se vjerojatno hranio i pračovjek evo, u našim krajevima, zapravo divlji predak glavnog kupusa, kelja, cvjetače, kelja, pupčara, korabe, brokole, stočnog kelja, raštike i drugih, evo glavati se kupus gotovo po cijelom svijetu koristi za pripremu različitih jela i salata. A tek su pred nekoliko desetljeća bolje upoznali njihova ljekovita svojstva. Evo, berba u dane cvijeta posebno, evo zato naglašavamo da bi ta aroma, taj sam kvalitetni list bio onda za nas dobar i rezanje evo, za kiseljenje. Njega evo, možemo u dane lista posebno pripremati za bolju aromu. Evo, pratimo mjesečne ritmove i zapravo čuvamo svoje zdravlje, svojih ukućana, a tako onda i šire svima dostupno. Ja se nadam da će biti svima dostupno, evo barem ove jeseni ima dovoljno, odnosno ljeta, pa onda jeseni za berbu zelja. Pripremljene nekih, evo imamo rano i kasno zelje, u našem opisu samog načina i kada se sadi i presađuje. Iz evo, sjemena se uzgaja zapravo poznato varaždinsko zelje evo, koje se brendiralo, ali zapravo divlje sorte i bili divlji znači, oblici listova su bili prisutni. Kasnije se to sve radilo nekako malo dodatkom različitih kombinacija, se evo, sjemenom došlo do različitih i drugih oblika. Kao što smo rekli, tradicijska kultura i baština naroda iz naše evo, Božje apoteke koja je širom evo, otvorena, sokovi od zelja evo, uz čaj za blagi za probavu, uvijek su bili traženi, oblozi od zelja evo, u tradiciji kod bolnih zglobova, masažom, melemima, tonicima i onda gore oblog na kraju koji bi izvukao različite upale i probleme. Salate od zelja, evo slatke salate, pa onda imamo kisele zelja sa varivima, odlične su za primjenu. Listovi za sarmu, evo to ćete sigurno ovog vikenda probati u Vidovcu. Uz tradicijsku pripremu, evo dodaci, evo zapravo duga povijest je zapravo našeg zelja, koje je svakim danom sve više evo, potrebno zbog ekološkog načina proizvodnje trebao bi biti i više evo, koristan, ali danas evo, se gleda više na onaj komercijalni dio masovne proizvodnje monokulture, pa evo tako više nemamo toliko često priliku vidjeti u vinogradima, na regulama, kako se to nekad reklo, na iskopima različite evo, biljke koje su tu posebno dragocjene, a ujedno i ljekovite. No, ljekovitost i zapravo sam suživot biljaka u prirodi nas uči evo, svakodnevno o tome kako trebamo njegovati, kako ne smijemo biti ti koji ćemo zaboraviti kad je netko nešto za nas dobro napravio, nego jednostavno gledati onu tvoju nekakvu egzistenciju materijalnu i onda onako otići u stramputicu i biti evo, toliko nepotpun evo, u svom životu, jer punina našeg života je zapravo u svim onim malim stvarima. Tako da, evo, ako imate u životu puno briga i puno obaveza, ali budite sretni da činite dobro, jer te obaveze su opet na neki drugi način, na drugim mjestima vidljive, ali možda uvijek nećete dobiti tamo gdje ste očekivali najviše evo, to nekakvo zajedništvo, poštovanje i radost. No, ta radost je ipak više u našem bilju, koja nam uzvraća višestruku. Ako smo se na vrijeme pobrinuli, tako da evo sokovi od zelja,
nakon tolikog hvaljenja ljekovitosti, evo svježeg i kiselog kupusa, te preporuka da se uzima u velikim količinama. Evo, suvišan je svaki strah, evo nemojte se bojati koristiti, zapravo to nam Sveti Mihajl Arkanđel govori, da evo najveći strah u bolestima, kad su ljudi zatvoreni, onda bolest eskalira. Njime se nećete otrovati, sigurno, ipak moramo navesti da kupus u nekih ljudi izaziva napinjanje, evo to su možda reakcije koje se događaju vrlo rijetko, a najviše tada ako loše pripremljen, znači premalo kuhan, njemu je potrebno, evo ako smo osjetljivi na probavu, potrebno je kuhanje, naravno da se omekša i da bude lakše probavljiv. Tu malu neugodnost možemo brzo odstraniti, evo, šalicom blagog čaja ili evo biljnih kapi anisa ili nekih drugih kombinacija protiv nadutosti, gdje djeluje i smanjuje grčeve, evo, i kod dječice i odraslih, a masaže melemima, isto tako u tradicijskoj etnobotanici i kapi naše tradicije, bit će vam pomoć. Pretočene, evo, zrake sunca za svakoga u fitoterapiji i naše, iz naše etnobotanike. Svakodnevno, evo, kreće prema vama. Ako ste se vi odlučili, želite biti članovi, prijatelji, udruge, evo, tu ste na pravom putu sa željom, evo, zapravo da zaokružite, kao i što to mi uvijek radimo, nekakvu početak u petog mjeseca, završetak sa devetim mjesecom. Tad su najveće i najbolje energije topline. Već sada ćemo teško imati trigone kao što smo imali u ovom razdoblju devetog mjeseca. Puno topline, puno evo dobrih energija koje treba evo pospremiti od luka evo koji smo proslavili sa našim dragim prijateljima i članovima u Donjoj Dubravi. Pa evo pripremat ćemo i dalje sve te, rekli bismo, blagoslovljene puteve koje smo proveli i koje smo uvijek donijeli nešto novo. I Dubrovskog ljuka i recimo evo svih tih drugih namirnica koje smo sretali od različitih evo tih biljnih vrsta koje su u našoj etnobotanici zapravo vrlo, vrlo interesantne, a nadasve ljekovite. Eto, drage moje gledateljice i gledatelji, čovjek je uvijek tražio hranu, onda je našao i lijek, to je stara povijesna nota, oblozi od zelja uz kapi evo za liječenje rana, evo tako je nekad bilo puno dostupnije i puno više zaštita kao što su danas sterilne gaze, tako su se nekad mnogi listovi biljaka ljekoviti, posebno evo našeg zelja, polagano evo su se stavljale, odnosno više puta u nekoliko razdoblja za zaciljivanje kao i različitih razjeda i tako evo od svježih listova pripremljeni, izvadili su se najčešće onaj tvrdi dio lista, te oni mekani listovi čak su se i razvaljali. Ta je metoda posebno djelotvorna kod evo otvorenih, oštećenih nogu, venskih, gangrena i tako dalje. Za oblog uzimamo svježe listove, operemo ih u mlakoj vodi, odsjedimo, pogotovo ako smo sigurni da su ekološki, ako ne, onda morate i još jače se potruditi da odstranite sve ono što nepoželjno sa površine. Čvrsto srednje rebro, evo, omekšamo i kuhinskim valjkom, tako pripremljene položimo na ranu i sve skupa povijemo gazom, evo, fiksiramo nekim evo, bandažom. Oblog mijenjamo nekoliko puta dnevno. Prije stavljanja novog obloga moramo ranu dobro očistiti mlakim čajem od kamilice ili evo tonikom zraka sunca što pospješuje ozdravljenje. Svježi i zeleni listovi potiču izlučivanje gnoja, drugih iscjedaka, neugodnih mirisa što pospješuje zapravo to samo čišćenje i zacjeljivanje rana. Evo, pomoć u ljekovitoj tradiciji uvijek je prisutna i uvijek je dobro došla. Svi mi bismo željeli, kao što je naš pokojni stolnik rekao, kada nešto pokvarimo, onda treba neko i to popraviti. Pa tako, evo, kao što je i kod naših današnjih aparata, tako i kod ljudskog tijela, evo, može se nešto narušiti u zdravlju, evo, ali onda moramo opet znati gdje ćemo to naći upravo za popravak onog stanja koje se događa. Kod nas se događa puno toga kroz cijeli proces životni od samog rođenja pa evo do nekakvih, rekli bismo, godina zalaska sunca, kao što znamo da dan počinje sa izlaskom i zalaskom, ali evo kod nas ljudi je to posebno jedan dar koji zapravo moramo biti zahvalni naravno svojim roditeljima koji su s nama bili neki duže, neki manje životni period, ali puno toga smo mogli evo naučiti zapravo iz njihovih iskustava, iz njihovih evo riječi.
Pa evo, uvijek se zato nekako želimo osvrnuti na tu povijest naših predaka koja je bila uvijek interesantna. Više puta i teška i bolna, ali puno toga smo mogli sad u zrelijim godinama razumjeti. Naravno, djeca nas često ne razumiju do nekih godina dok i sami nekako ne dobiju te spoznaje. A evo, spoznaja o dobroj hrani, o dobrom očuvanju vitalnosti često evo zna biti nekako uvijek dvojbena, pa se razmišlja da li evo jesti hranu bogatu proteinima, da li jesti više evo namirnica koje su kao salate lagane, koje upravo ne iscrpljuju naše organe, ne potiču izlučivanje prekomjerne žuči, pa onda isto tako da ne dođe do nekakvih poremećaja. A evo, zapravo svježe salate u najrazličitijih oblika, odnosno sorti zelja, vrlo su tražene jer sadrže mnogo vitamina, mineralnih i drugih ljekovitih tvari koje naše tijelo stalno traži. Zelje nije osobito hranjivo povrće, to ćete sigurno primijetiti, već znate, da je jedva 40 kalorija na 100 grama, ne više od mahuna i mnogo manje od primjerice krumpira. Krumpir ne puno više, evo, daje kalorija, ali evo zapravo sadržava puno više i znatnije količine fosfora, kalcija, kalija, sumpora, te želje za bakra, cinka i magnezija. Osobito je bogat, znači, vitaminom C, ali i vitaminom A, B1, B2, PP i K, vitamin K. Zapravo svi ti elementi čine zelje hranom s puno dobrih svojstava, ali samo ako se uzima u sirovu stanju, a rekli smo za neke je potrebno malo prokuhati, pa evo, ta energija zdravlja iz prirode mora se malo prilagoditi, izbalansirati i tako evo možete uživati u dobroj prehrani koju zapravo smo nekako se uvijek smatrala hrana siromašnih ljudi koji nisu imali dovoljno evo možda tih gurmanskih delicija. Ali te gurmanske delicije danas vidite da rezultiraju puno više različitim mokraćnim kiselinama u ratima, u krvi, u žilama, u zglobovima. I tako, evo, zato treba promijeniti i mijenjati kroz tjedan evo, način prehrane i način biranja namirnica koje evo, pomažu našem bubregu, našim, evo, i našoj jetri, žuči. I tako, onda niti naša gušterača neće biti pod upalom, nećemo imati tipove 1, tipove 2. Staračkog šećera, evo, imat ćemo blago sve. Tako, evo, vidite, sami kalorije smo rekli, tek 40-ak. Evo, može se reći hrana onih koji nekako imaju problema sa konzumiranjem i brzo da im evo gušterača propušta sve u krvotok, krv je zasićena ugljikohidratima, a mi zapravo nemamo dovoljno evo u našim stanicama. Tako da evo stanice neki put propadaju i zapravo onda nam se događaju one rane o kojima smo pričali, koje onda treba zacijeliti, koje treba sanirati. Tako da evo, drage moje gledateljice i gledatelji, sve moramo na vrijeme prepoznati, kao što smo rekli i ako smo si na vrijeme posadili, posijali određene biljke, sigurno će nam biti i u našem vrtu žetva, naravno bez brižnih ruku, bez evo lijepih riječi upućenih tim biljkama. Isto tako one upijaju svu tu energiju, a znamo da voda, a većina naših biljaka je u postotku čak više od 80% voda. Voda pamti, voda osjeća, voda sve prenosi. Evo, ona je provodnik i zapravo sve dobro što ste prenijeli u svojem vrtu i svojih usta, što ste rekli zapravo i životinji, ako ste se nad njom odnosili neprijateljski, evo, to mlijeko sigurno neće biti dobro i onaj ko će ga konzumirati neće biti sretan. Tako da evo, puno toga zanemaruju ljudi kroz život. Evo, najveće evo poteškoće možemo vidjeti u današnjem tom nekakvom, rekli bismo, komercijalnom načinu života, gdje se sve mora komercijalno gledati, gdje bi sve htjeli prodati. Nažalost, evo onda ispada da nemamo vremena za ono što bi trebali dati tim biljkama, životinjama, pa evo onda i svoje obitelji ne možete pružiti tu radost, jer evo ne znate od kuda su došle određene namirnice. Zato birajte namirnice, birajte sve ono što ste htjeli koristiti za svoje zdravlje, gledajte kroz onu energiju tamo gdje je ima. Nemojte da vam je, ne znam, možda košta jednu kunu, a tamo stotinu kuna nešto materijalno gledati, nego
nego gledajte onu dobru energiju koju će vaš organizam sigurno vam sa zahvalnošću prepoznati i bit ćete sigurno evo, ti koji ćete moći prenositi dobre energije u svojem okruženju gdje god se kretali. Rekli smo da nam je užitak evo, nekako u našem zagorskom kraju i u ovim našim sjevernim dijelovima zelje u različitim varivima, znači tradicijska etno kuhinja naših krajeva poznate po raznim delicijama, pa se u zimsko vrijeme i jesensko često jede u kombinaciji sa drugim namirnicama kao što su grah ili krumpir, krpice sa zeljem, jer tada više prije topla hrana radi našeg evo, podneblja, dodaju se neki puta evo, i mesnato. Uz čajeve preporučuju se kapi koje doziramo prema potrebi terapije. Evo, ako želimo očuvati, kao što smo rekli, i dijabetes poslije doručka, uzeti malo kapi koje tu pomažu u metabolizmu šećera. Isto tako poslije ručka po gutljajima popiti čaj između 16 i 18. Kod onih loših masnoća, kolesterola, onog LDL-a, kada je on povišeni, a HDL nam je niski. Evo, to su te kratice koje ste sigurno primijetili na našim evo, nalazima koje ste dobili iz znači, laboratorija biokemijskog. Evo, listovi za sarmu. Evo, sigurno ćete se, rekao sam, zasladiti i ove godine sa sarmom u Vidovcu, a i na drugim mjestima, sigurno i kod kuće, kod sebe. Priprema hrane koju smatramo vrlo važnom. Evo, u pojedinim krajevima ima svoju posebnu notu tradicijske baštine. Oko toga se bazira i okupljanje u našim krajevima. Posebno evo, svake godine spremanje sarme iz varaždinskog od plavatog zelja. Evo, mi bismo htjeli još nekako u današnjoj emisiji prije nego krenemo na poziv naglasiti evo, da je povodom svjetskog dana mira 21. rujna zapalite evo, svijeću za taj mir koji je svima potreban pa i našim biljkama da lijepo rastu i dozrijevaju. U subotu 22. evo zapalit ćemo u našem edukativnom vrtu u Donjoj Voći, pa ako vas put nanese, ako budete negdje blizu, svratite, pa evo i mi možete jednom svjećicom doprinijeti evo tom miru u našem kraju. Evo kroz povijest znamo da su mnogi tražili utočište u našem zagorskom voćanskom kraju. I tu su i našli i uvijek je bilo srce otvoreno, naše zeleno srce koje je ovako lijepo sa nevenovim cvijetom u sredini i dvije zrake koje uvijek sjaje evo, u tom našem srcu. Neka vam budu poziv da i vi dođete, da budete sretni. Velim, prije svega mi bismo htjeli da uz sve to što doživljavate, proživljavate kroz svoj život, možete si evo i tu hranu zapravo birati u svojem domu. Pa evo, naše zelje koje smo vam danas prezentirali, evo možete ga uvijek pripremati da bude lako probavljiv i ostane takav za vaš organizam. Jedino evo možete si i pročitati na ekranu da ga možete kuhati na pari, tako da ga ne morate ga evo uvijek pripremati i u sirovom stanju. Tako da evo ne bude teško probavljiv i da nam stvara nadutost, jer evo glavni krivac je upravo kuhanje u vodi, voda koja ga lišava evo tih problema, elemenata koji pogoduju dobroj probavi. Zapravo fermentacija zelja tijekom kiseljenja isto tako zamjenjuje vrenje koje bi se obavilo tijekom probave, pa evo zato su naši stari prepoznali da su se kiselili, spremali u drvene kace, najčešće su to bili oni bedneci domaći, kako se to kaže, kod nas u Zagorju, što više evo takvo pripremanje zelja ima prednost jer zadržava sve minerale, mineralne soli i vitamine i sirovog zelja evo možete zapravo uvijek imati u izobilju. Eto, drage moje gledateljice i gledatelji, da biste svega imali u izobilju i evo da naša udruga Zraka Sunca i moja malenkost Rudolf Gregor zaista za vas učinimo uvijek dobro, da budemo ti koji ćemo i dalje naše zrake sunca slati na sve strane svijeta, a najbolje je onda kada ih vi možete i sami dosegnuti, pa evo danas ćete to moći dosegnuti u svojim pozivima, telefončekima koji su otvoreni. Naravno, uvijek smo uz vas u Varaždinu na placu, u Čakovcu, u Murskom Središću, u Ivancu, evo u Krapini. Evo naši članovi uvijek se kreću diljem kraja kojem možemo doći. Evo, imamo puno isto tako i obaveza i troškova, pa evo, radujemo se da sve to možemo uz malu vašu pomoć i realizirati i biti svima dostupni. Eto, drage moje gledateljice i gledatelji, telefonček kao što vidite na ekranu bit će uskoro u funkciji. Naše kolege u režiji kad sve pripreme,
vrijeme. Evo, vi ste s nama, imamo već nekog na liniji ili još nije. Evo, polako se približavamo, evo, i pozivima. Halo, dobar dan. Dobar dan, Josip iz Zagreba. Lijepi pozdrav, gospodine Lijepo Josipe. Lijepo vas pozdravljam. Hvala lijepa i mi vas pozdravljamo i sve u Zagrebu. Hvala Recite, lijepa. Što možemo danas za vas učiniti, molim lijepo. Lijepo bi vas molio ovako, kapi Vrbovice, primorskog vrijeska, sirup borovih iglica. Može. Bronhija s kapi. Može. I neven mint. Evo, poklonit ćemo vam sve to što ste svi već odabrali, što vi znate da vam pomaže. Od srca, evo, naše zeleno srce stvarno kuca i trudimo se da uvijek imamo tih biljnih pripravaka kroz cijeli period godine. Ako nešto isfali, evo, uvijek se ispričamo, ali trudimo se opet u kratkom vremenu da ovoga svima pošaljemo ili, evo, na neki drugi način možemo uručiti. Hvala vam lijepo. Evo, Josipe, hvala i vama na pozivu i želim vam lijepi ostatak ovog prekrasnog utorka i svima, naravno, u Zagrebu, okolicu, tamo koji nas prate. Imamo novi poziv. Halo, dobar dan. Dobar dan. Lijepi pozdrav, ko je s nama? Marija Crne iz Međimurja zove. Marija naša iz Međimurja. Evo, recite, gospođo Marija, što možemo za vas učiniti? Nešto bi molila za masnoću. Hoćete da vam... I trigliceridi su ili samo kolesterol i LDL visoki? Sve troje. Sve troje i trigliceridi. Onda moramo kompletnu, znači, terapijicu za masnoće poslati. Evo, ili ćete doći u Čakovec ili gdje već. Jer možete doći u subotu na plac u Čakovcu da vam... Mogu. Evo, pa onda da ne trošimo na poštarinu. Pa evo, mi ćemo vam onda u Čakovcu sve cijelu terapijicu pokloniti, ponijeti sa sobom. Evo, pišemo plac Čakovec, subota, evo, za našu Mariju. Pa nam dođite, evo, i preuzmite svoj poklon. Evo, a uputu sve ćete dobiti, samo stavite, evo, ime i prezime u režiji. A gospodin Josip, nadam se da je ostavio, ako nije, evo, njega ćemo pronaći u našoj arhivi. Eto, hvala vam na pozivu i lijepi ostatak dana vam želimo. Evo, naša gospođa Marija je otišla, ima problema sa masnoćama. A ko nam je sljedeći? Halo? Halo, halo? Neko je na liniji, ali se ne javlja. Halo, dobar dan. E, dobar dan, ovdje Slavica iz Reke. Ja bih vas molila, da li Slavica mogu dobiti... Izvolite, gospođo Slavice, recite. Da li mogu dobiti neke kapi za urate? Da, evo, dobit ćete kapi zečijeg trna i dobit ćete čaj za mjehur i bubrege i da urate, znači posebno kod mokračne kiseline, poslije ručka, čaj, znači za taj giht famozni, odnosno urate koji su povišeni, da se ne bi bubreg oštećivao uslijed tih povišenih urata. A recite mi, da li u nogama već osjećate, u zglobovima? Da. Noge. Znači kupke tople, obavezno ništa hladno, samo tople kupke, pogotovo ona knajpova, tlake možda malo povišeni kod vas isto? Da, tlake povišeni, pijem, mislila sam vas pitat, kordobis pijem opodne kardiopirin, a val plus ujutro i na večer val. Pa mi stvara to probleme sad na vid. Da, jako vam je to onda veliki problem tog tlaka. Sad, šta bi trebalo toga izbaciti i posavjetovati sa liječnikom? Vi ćete se morati dalje da konzultirati, samo je najbitnije da vam se situacija popravi. A onda će već liječnik vidjeti da li vi nešto trebate ili ne trebate uzimati, a mi ćemo vam pokloniti terapijicu. Znači, daćemo vam u toj kombinaciji za kupku, dobit ćete kupku koju ćete staviti jednu žlicu u 3 do 5 litara vode i stavite domaćeg octa. I to si složite dvije kadice toga i jednu minutu, odnosno 3 minute u toploj držite i 1 minutu u mlakoj. A mlaka nek bude cirka 26 stupnjeva, ne treba biti hladnija, ali nek budu oba dvije, samo mala razlika u toplini, 3 minute topla, 1 minuta hladna i tako si radite barem tjedan dana ili 7 dana. To će vam biti jako dobro, da vam se smanji i tlak i sve ostalo, jer vama je metabolizam taj u nogama vrlo problematičan i cirkulacija loša. Zato, evo, kupke su vam najvažnije.
pažnje, ali dobit ćete još i ovaj melem Neven Mint kojim ćete si namasirati nakon kupanja, oviti ručnikom ili dobre ovoga lagane pamučne čarape staviti na večer obavezno kroz noć, tako da tih dana imate dobru cirkulaciju i toplinu, jer se jedino kristali kao i šećer, ako ga stavite u čašu vode hladno, znate, on direktno padne na dno, on se ne utopi. Tako sve teži da leži, nažalost pada na dno, tako i naše noge. Kad dođu ti kristali loši, famozni, oni vam padaju dole i blokiraju kompletno, znači, cirkulaciju. Da, stvaraju mi probleme velike. Sad mi je doktorica rekla zbog vida da mi je to od lijekova. Je, naravno, jer oni negdje se moraju oni istaložiti, a najviše onda blokadu rade u sitnim kapilarama, a to su očne, znate, da su najsitnije. Da, da je cirkulacija oslabljena, vjerujem. Da, da, zato samo kupke tople, kad god imate priliku, toplu vodu, noge, ruke, perite više puta u toku dana u toploj vodi, samo da na periferiju izvučete, odnosno da se tu profiltrira taj dikristali, da se otope i da ih bubreg može izbaciti. Evo, tim melemo si možete namasirati predio mjehura. A možete mi još samo nešto reći, pardon što vas prekidam. Recite. Da li za debelo crijevo imam probleme isto? Pritisak. Evo, melem koji ćete dobiti, znači Neven Hemo, evo njega ćemo isto pokloniti, obavezno oprati mlakom vodom, namazati, znači taj dio, čak i možete vaticu složiti kao jedan čepić, smotuljak i staviti obavezno svaku večer kroz noć, da vam izvuče sve te upale ako se te kiseline loše i manifestiraju u crijevnoj flori. Znači i tamo ih možda ima, pa vam stvaraju probleme i žuč. Stvara mi nadutosti velike. Da, da. Žuč možete malo pročistiti. Evo, s obzirom da smo vam sad dali ovu kombinaciju, ja ću vam još ipak malo za vašu žuč i to da vam se malo te kiseline prema dole, dobit ćete kapi gorke kičice koju ćete popiti 15 kapi prije ručka i večere. Aha, to ima napisano. Ja bih vas molila one upute što imate. Je, dobit ćete sve. Evo, to ćemo vam sve poslati. Znači, tako da si malo i žuč pomognete u toj deblokadi, da te kiseline ne budu prejake. Jer jedan put dođe do proljeva sa stolice, kad se naglo izluči žuč, a neki put kad izostane i problem sa zatvorom. Da, došlo je do zatvora pa je oštećeno crijevo. Je, da. Zato je došlo do toga i onda su te kiseline dugo ostale u probavnom traktu. Da. Eto, da. Draga Slavice, hvala vam na pozivu. Hvala, ostavite nam podatke u režiji i poklon stiže na vašu kućnu adresu. I hvala lijepo, lijep pozdrav. Lijepi pozdrav i vama u Gornju Rijeku. Evo, imamo nekog novog na liniji. Halo, dobar dan. Dobar dan. Ko je s nama? Iz Međimurja, Dragica. Dragice, lijepo vas pozdravljam i želim vam, evo, dobrodošlicu k nama u studiju VTV televizije. Recite što možemo za vas učiniti. Pa imam ja sve bolesti. I srce operirala, i bubrege, i žuča, i sve. I šećera imam i tlaka. Kaj bi bilo najbolje? Ja bi najrađe za bubrege nešto. Nešto najviše su. Znači, žuč i bubrezi bi trebali najprije se riješiti. Sad sve ste operirali, kamenaca nikakvih više nemate, mulja, nigdje se ne pojavljuje više. Kaj imam na lijevim bubregu imam kamena. A, lijevi bubreg, kamenac. Evo, onda terapiju za kamence ćemo vam poslati. Znači, bubrežne, to najprije da si riješite, dobit ćete kapi protuupalne zlatnice. Evo, tu ćete uzimati u kombinaciji sa kantarionovim kapima. Dobit ćete isto tako za masažu tog dijela križa, s obzirom da imate tlak, dobit ćete gavezovu tinkturu kojom ćete si umasirati posebno te dijelove oko križa, pa čak i ramena. I onda gore imate ulje Kantarion Plus sa ružmarinom gdje ćete poboljšati svoju cirkulaciju, pa si i noge i križa i sve masirate s time. Naravno, kupke nogu, isto tako kako sam i gospođi rekao, treba 3 minute u toploj, 1 minutu u hladnoj, morate pokrenuti kroz noge cirkulaciju, jer vama je prsište, zato i najviše stradalo zbog tih kiselina loših koje su ušle u taj gornji dio tijela. Zato ih morate maknuti i spriječiti, evo, daljnje razaranje vašeg tkiva. Evo, tu kupke pogotovo i naravno masaže koje smo rekli, znači, sa tim kombinacijama za donje dijelove. Čobite te protiv kamenaca, čaj za mjehur i bubrege po doručku i znači to vam je jako važno da se sad čim prije riješite i sirup ćemo vam dati borovih iglica koji možete po žlicu stavljati u taj čaj koji se popodne pije protiv kamenaca. Eto, s obzirom da smo gospođi sad sve objasnili, ona će ostaviti podatke u režiji. Jeste još na liniji? Halo? Jeste, čujemo? Evo, gospođa nam je otišla. Nadam se da će ostaviti podatke.
Evo, polako se bližimo kraju naše emisije. Evo, danas smo sa vama evo, podijelili naše glavato zelje. Evo, zelje je manje zanimljivo po svojoj prehrambenoj vrijednosti, to sigurno znate, ali više je koristan zbog etnobotanike, znači ljekovitosti, takav omogućava ublažavanje raznih fizičkih tegoba. Evo, ranice, abscesi, čirevi, bronhitis i dermatoze. Evo, sve to možete, čak i promuklost, evo moja, koja dođe povremeno, kašalj i sve to možete si lijepo sačuvati i naravno u svemu tome biti zdravi i kvalitetni. A eto, ja se ispričavam što sam ostao bez glasa, ali brzo će se to vratiti. No, na kraju emisije, evo, samo vas želim srdačno pozdraviti i budite mi zdravi i veseli. Lijepi pozdrav svima.